Ovo su dvije razglednice iz doba Austro-Ugarske monarhije. Na obje je prikazani su predjeli velikočinja, odnosno na ovoj razglednici je prikazana uvala Valdarke. Ona spada pod katastarsku općinu Veli Lošinj, pa i na razglednici piše Luksingrande, Veli Lošinj. Zanimljivo je da se već tada na njoj vidi jedno malo brodogradilište i stara cesta, Napoleonska cesta, koja se danas koristi kao šetnica, a ne kao prometnica prema Velom Lošinju. Na drugoj razglednici je prikazan ulaz u Veli Lošinj, koji je još i danas takav kakav je, i vidi se župna crkva u Velom Lošinju. Zanimljivost ove razglednice sa gdje je Veli Lošinj je da je ona bila tiskana kao pomoć izbjeglicama za vrijeme Prvog svjetskog rata.